poštivaoci japanske umjetnosti. Želim vam ugodno poslije podne uz tradicionalan japanski pozdrav konnichiwa. Naivko. Vrhovi prstiju izgledaju nekako daleko. Pet prstiju, kao petero ljudi potpuni stranci, priljube se jedan uz drugog otuđeno. Pored kreveta je telefon koji se spaja sa svijetom, a ja nemam želju ni sa kim da razgovaram. Moj život, otkako ga znam, nekako je prepun posla. Ni otac ni majka nisu me učili kako da ćaskam sa ljudima. 40 godina pisao sam samo stihove. Ako me netko pita, tko si ti? Najbezbrižnije ću odgovoriti. Pjesnik. Zar to nije čudno? Da li sam bio pjesnik i kada sam napustio ženu? Da li sam pjesnik dok jedem omiljeni pečeni slatki krompir? Da li sam ja pjesnik dok počinjem da ćelavim? A takvih sredovječnih muškaraca mali milion, a oni nisu pjesnici. Ja sam naivno dijete koje je samo jurilo za lepršavim riječima, leptirima, sa dušom trogodišnjaka, ne primjećujući da sam povrjeđivao ljude čedan, bližim se broju od 100 godina. Poezija je smiješna. Sayonara.